jer ne slažemo se svi oko svega i odnosi među državama i narodama su stalno dokazivanje, uvjeravanje, uvjeravanje, dokazivanje, dosađivanje da bi se izbjeglo ratovanje. Kako to izgleda kada izbije rat i kada veća država iznenada prijevarno napadne manju državu, to gledamo ovih dana. Mi smo od tog rata na neki način daleko, a opet s njim živimo na neki način svaki dan. Moramo brinuti ipak prije svega o sebi, biti svjesni stalno da maksimalnu lojalnost i vjernost dugujemo svojim saveznicima u NATO-u, temeljem ugovora. Da slična odredba postoji i u ugovoru iz Lisabona u Europskoj uniji, koja također obvezuje države članice Europske unije da u slučaju napada na jednu od njih pruže manje više ista jamstva kao što to predviđa i članak 5 Sjevernoatlantskog sporazuma. Mi smo vezani mrežom saveza, savezništava, lojalnosti i vjernosti koje smo po slovu i duhu ugovora dali drugim državama koje su nam slične. Ne iste, jer vidimo se da se države međusobno razlikuju. Turska nije ista kao Francuska, Hrvatska nije ista kao neka druga zemlja, da nikoga posebno ne izdvajam. Reći ću ovdje otvoreno, niste na pravi način honorirani. Godinama smo morali čekati da uđemo i u NATO i u Europsku uniju. Tek da se zna, ne da bi se na drugima lomila koplja, ne da bi se na drugima iskazivala pravda i tražili nekakve računi, izrađivali računi, to ne. Ali radi istine, Hrvatsko je obranio mali broj dobrih ljudi, jako mali broj. Dragi prijatelji, hrvatski vojnici, zapovjednici, generali, dragi gosti, još jednom želim naglasiti kako je ova godina bila godina određenih važnih i dobrih akvizicija kada je u pitanju materijalno stanje i opremljenost hrvatske vojske. I to treba pozdraviti. Međutim, moramo znati da su ti sustavi danas nestvarno skupi. Tako što je ogromne iznose, da je njihovo održavanje skupo i da svaki gram mišića previše na jednoj ruci zapostavlja drugu ruku ili drugu nogu. Da moramo biti uravnoteženi i da moramo imati ne sve, jer to ne možemo, nego svega pomalo. O tome ne odlučujete vi, nego politika. Još jednom čestitam vam vaš dan. Idemo naprijed, idemo dalje, brinimo se za svoje saveze, za svoje prijatelje, ali na kraju i prije svega za sebe, za našu Hrvatsku koju ste stvorili i koja treba da sretno i uspješno živi. Domovini vjerni.